cijepljenje u tri resora. Hoće li to, odnosno trebali se onda ići na zakon, zakonsko rješenje, hoće li možda radi toga biti izvanredna sjednica Sabora ili se to može na neki drugi način riješiti mimo zakona ili mimo Sabora? U ovome trenutku mi još ne znamo kakvu bi formu ta odluka, ako bude donešena, imala. Dakle, znamo sigurno da nećemo ići na obavezno cijepljenje za cijelu populaciju i to se dogoditi neće. A da li ćemo i na koji način regulirati obavezu cijepljenja po pojedinim sektorima, dakle, spominje se zdravstvo, obrazovanje i socijala, u ovome trenutku ne mogu sa 100% sigurnošću reći. Dakle, najave postoje, vidimo da ima određenih zemalja koje su donijele takva rješenja, ali kada krene konkretna rasprava i kada vidimo kakvi bi bili konkretni prijedlozi, onda možemo reći kakva je pozicija Hrvatskog sabora. Dakle, ako će se ići u smjeru nekih obaveza koje treba regulirati novim zakonima i koji će od nas tražiti da kao sabor reagiramo, onda ćemo možda imati izvanrednu sjednicu. Samo da se nadovežem na politiku, jeste li možda dobili podatak koliko je prosjek ljudi u saboru? Zatražio sam od tajništva te podatke i očekujem ih početkom idućeg tjedna. Tako da ću vam onda precizno dati. Vi znate da to je dobrovoljno i ne možete sve natjerati da vam kažu te podatke. Pa smo zamolili djelatnike u Hrvatskom saboru zbog organizacije rada, zbog toga da eventualno omekšamo za one koji su se cijepili epidemiološke mjere, dakle da u prostorima gdje su svi cijepljeni ne moraju nositi maske, da možemo drugačije organizirati rad. Tražili smo te podatke i očekujem ih da čujemo i dobiti očekujući tjedan. U ovih proteklih godina dana, kao i u prijašnjih saziva, ima i zastupnika koji se ne javljaju za riječ, nešto ih se ne vidi, jesu li građani birali zbog toga i mislite li da oni zarade plaću? Među njima i jedan HDZ zastupnik. Pa ne volim ocjenjivati rad zastupnika jer to nije moj posao. Hrvatski građani i birači su ti koji će procjenjivati kako ko radi. Naravno da je bolje da je zastupnik aktivan, da daje svoj doprinos, međutim ima dosta gradonačelnika, ima načelnika koji su vjerojatno uspješni u obavljanju tih dužnosti i iz tog razloga im građani daju svoje povjerenje. Dakle, govor u Saboru je samo jedan od elemenata onoga što saborski zastupnik radi. Ponavljam još jednom, dobro je kada je zastupnik vidljiv, kada govori puno, po mogućnosti i pametno, ali očito da građanima to nije uvijek preduvjet da nekoga izabere. Je li 2 mjeseca stanke previše, predugo odmor? Evo, gospodin Bauk je malo prije podsjetio, odnosno da je svoje vremena SDP tražio da se ili ukine ta stanka ljetna ili zgrati, ne mogu stav doslovno prenijeti. Je li previše tih 2 mjeseca, pogotovo u kontekstu korona krize, evo zastupnici su danas uglavnom davali izjave da nespokojni idu na taj odbor, da je ostalo puno nerješenih stvari, posebice kada je riječ o koroni, o cijepljenju, da vlada hoće nove represije i tako. Dakle, sabor je učinio sve što je bilo potrebno kada je u pitanju zakonodavna aktivnost i ne slažem se s ovim ocjenama, one više imaju neki politikansko-demagoški kontekst. Dakle, nemamo mi nikakvih obaveza koje nismo napravili, a da od toga hrvatski građani bi imali eventualno neku štetu, dakle to nije točno. Što se tiče 2-mjesečne stanke, ona je definirana Ustavom. I uvijek je zanimljivo slušati kolege iz SDP-a kad su u oporbi, onda bi sve napravili, onda kad dođu na vlast ne naprave ništa. Tako i oni imali su prilike mijenjati i tu odluku. Nismo je do sada promijenili, vidjet ćemo kada dođe do rasprave o promjenama Ustava idući puta da li će se i ona naći na dnevnom redu, ali u ovome trenutku ona je takva, što ne isključuje još jednu ponadna mogućnost da u slučaju situacija koja traži zasjedanje možemo uvijek sazvati izvanrednu sjednicu. Evo, možda samo još jedno pitanje, kada ste odgovarali na to, imate li podatke o procijepljenosti u Saboru, kažete da to nije nešto što možete ljude natjerati da vam kažu. A s druge strane, u realnom sektoru, dakle, će se morati moći doći do podatka o cijepljenju, koliko sam shvatila preko OIB-a. Je li to malo diskriminatorno da, dakle, u pojedinim segmentima društva, kada je riječ, evo i o Saboru, i o javnoj državnoj upravi, da je to u domeni nečije privatnosti, a kada je riječ tamo gdje se daju potpore, onda se mora znati ko se cijepio i to se veže uz potporu. Ovdje će ljudi očito, ako se ne cijepe, moći nesmetano doći na posao i zaraditi svoje plaće. Da, dobro, nije to baš potpuno ista situacija jer ovdje... Nije niko različita. Pa je, različita je jer ovdje ljudi ne dobivaju potporu, ovdje dobivaju svoju plaću.
Međutim, slažem se s vama da ta ocjena oko diskrecije je jedan blizak teren. Mi smo dakle ovdje zatražili od naših djelatnika u Hrvatskom saboru da prijave jesu li cijepljeni ili nisu, kako bismo mogli organizirati posao. Ja očekujem da će ljudi reći, ne zato da bi mi tim podacima, oni su zaštićeni, išli prema javnosti pojedinačno, nego da bi znali postotak ljudi koji su cijepljeni, jer je i to određena poruka koju možemo uputiti hrvatskim građanima. A s druge strane, zbog internih odnosa unutar samog sabora, organizacije posla, tajnik sabora mora znati ko je cijepljen, a ko nije. Dakle, nalazimo se u jednoj situaciji koja traži od nas i osobnu odgovornost. To je ono što je bitno. Ne možemo sve prebacivati na državu. Država je sa svoje strane osigurala cijepivo kao odgovor na COVID. To nismo imali u prvoj godini krize. Cijepivo je osmišljeno zahvaljujući znanosti i ono je danas odgovor koji može smanjiti broj zaraženih i koji može osigurati i kvalitetniji i sadržajniji život i veću zaštitu naših građana i njihovog zdravlja. Što se tiče vezivanja, dakle, potpora i cijepljenja, jako mi je drago da je jučer postignut jedan načelan dogovor između ministra Aladrovića, poslodavaca i sindikata o tome da su potpore vezane za 70% procijepljenih. Dakle, čini mi se da ljudi uviđaju da se ovdje ne radi ni u kakvim zadnjim namjerama, nego se jednostavno radi o tome da država sa svoje strane pomogne, ali i da poslodavac i radnik kroz osobnu odgovornost i osobnu, da kažem, žrtvu, jer cijepljenje nije sada žrtva, cijepljenje je odgovor na COVID, dakle da i oni daju svoj doprinos tome da situacija svima bude bolja. Da, ali to je manje od 2%.